Kupila sam sve namirnice i video može da počne. Dobro došli na kanal Letina Kuhinja. Dobro meni došli. Kako uvijek kažem moja kuhinja. Idemo. I danas spremamo svinjski vrat sa prilogom od graška, a sastojci su sljedeći. Ulje, 300 grama graška, 4 pačeta svinjskog vrata bez koske ovdje imam, suvi začin ili začice, sol, biber, 3 do 4 šegarepe malo krupno isečene i 1 crni luk. Možemo da krenemo sa radom. I evo u šetku ću naneti jedno 3 do 4 kašike ulja. Dodati crni luk. Promešati i ostaviti ga samo nekih 10 minuta da se lepo uprši. I kada je ovako dobio zlatistu boju, ubacit ćemo margareticu, promešati sa crnim lukom i odmah nakon margarete ubaciti i grašak, jer se on istovremeno kuva sa šargarepom. Zapravo šargarepi treba isto toliko vremena koliko i grašak. Promešat ćemo sve lepo. Dodat ćemo malo soli. Suvi začin ili začice, šta volite. Tako. Malo bibera. Promešati ponovo. Tako. I staviti jedno 3 do 4 kašice vode. To je sasvim dovoljno. Poklopiti i ostaviti da se dinsta. Evo na kraju, pošto on lepo, kao što vidite, krčka, kuva, ubacit ću jednu i po kašiku ulja. I neka se kuva i dalje. Grašak sam skuvala, ali je ostao ovako u zrnu. Znači nemojte da ga prekuvate, pošto je to prilog uz meso koje sada posle ovog graška prži. I krećemo sa prženjem mesa. Grašak smo skuvali, kao što vidite, neka ga malo nek se ohladi dok mi meso ispržimo počas posla. Znači, dodat ćemo ulje nekih, onako odokativno, se zavisi, ne previše, da ne bude previše masno, nekih 5 do 6 kašika superih. E, sada ću ja lagano poređati svinjski vrat, pojačati malo samo. Pobiberiću malo. Slobodno, po sopstvenoj želji. Koliko volite, koliko volite bibera, toliko. Malo soli. Tako. Kad se ova donja strana malo uprži, okrenut ću i dodat ću i tu malo bibera i soli. E, sada malo odozgo staviti, vrlo malo. Začina ili začince, ne previše. Tako. I nekih 5 minuta neka se prži donja strana, pa ćemo okrenuti. Sada onu donju stranu malo biberimo, također ne previše, i malo soli, također ne previše. Tako, stavite opet malo suvog začina ili začince, pazite da vam se ruka ne omakne. Tako. E, sada dodati nekih 30 ml vode, da se malo i dinstave, da bi meso bilo mekano, pa ćemo ga onako ispržiti posle onako top kako treba. I evo, još par minuta i vidimo se na degustaciji. Meso je još malo i isprženo. Vidite kako je lepo. Jednostavan i brz ručak sa divnim prilogom, kao što znate, grašaka. I evo, kao što vidite, poštovani moji, nedeljni ručak je na stolu. Jedna porcija za mene, jedna za Milenu. Fantastično, znači grašak kao prilog je preukusan, tu je i sezonska salata, mi volimo salatu, bez hleba naravno, sve jedemo, to je, mislim, meso je mekano, slobodno malo dodajte, rekao, kako se neka, 5-6 kašika vode, čisto malo samo da se prodinsta, znate kakav je ovo ručak, bez hleba, fantastičan, verujte nije ni previše skup. Toliko od mene, poštovani moji, lajkujte, komentarišite, šerujte, delite vašim prijateljima, i prijavite se na kanal Letina Kuhinja. Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja i do sljedećeg viđenja. Ćao, pozdrav za sve moje pratioce!